Špilja Dahna. Rekli su nam da je ovo speleološki objekt zbog kojega se čovjek zaljubljuje u speleologiju. I nisu nam slagali. Ulaz Dahne, skriven u grabovoj šumi pod kamenom obraslim mahovinom, vrlo je skromnih dimenzija, ali je njezina unutrašnjost prava speleološka palača. Mi vam donosimo njezinu, do sad neviđenu, veličanstvenost. Naša kamera zavirila je i u najskriveniji kutak Dahne. Uski kanal kroz koji se treba usuditi proći, uistinu je vrijedan prolaženja jer je prizor koji se iza njega krije netaknuta slika prošlosti. Špiljski medvjed tamo i dalje spava. Cijeli njegov skelet i nakon 17.000 godina još leži u leglu. Tijekom ranijih ekspedicija pronađen je i fosilizirani otisak šape špiljskog medvjeda u blatu, što je vrlo vjerojatno unikat u svijetu. Ovo je jedna jako uska prostorija, biti zadnja otkrivena prostorija u Dahni. Znači ja fizički ne mogu proći u tu prostoriju, ali ovako ljudi koji su manji mogu se provući. Znači u toj prostoriji doslovno nalaze se sačuvane u savršenom stanju, znači ostaci ovoga spiljskoga medija. Famozan, s obzirom da mora se proći kroz nešto najuže što sam u životu prošla. Zaista interesantan prostor koji je paralelan sa ovim, znači dimenzije su stvarno preko 50 puta, ne znam, 50, barem u prostoru koji sam imala prilike sada vidjeti. Jezera, sve je čisto, sprudići, sve je lijepo, zaista ne znam što bih rekla, fascinirana sam. Specijalitet ovoga je ono provlačenje tamo koje smo imali da bi ugledali kostur, jel, u staci špiljskog medvjeda, ono, gdje je stvarno rijetkost, ono, ovako baš u ambijentu u kojem je živio onaj, vidite, ono, ta baš ono impozantna životinja, nažalost izumrla. Ovo čudo prirode krije zanimljivost svjetskih razmjera. Osim očuvanog skeleta špiljskog medvjeda, u Dahni se još nalazi više od 300 legala te izumrle jedinke. Na jednome, evo, pogledajte, ovo doslovno ko krater izgleda. Znači, to je taj brlog bio od tog spiljskog medija dok je on živio tu u Dahne. Znači, do sada smo pribrojali prikot, ja mislim da bi to je konačna brojka, negdje oko 300 brloga. No, zašto je ta brojka zanimljiva? Budući da prva iduća, nama najbliža, negdje u Alpama je sa 30. Znači, to imamo, znači, potvrđeno da se radi u biti o stvarno, nisu nekakve ono izmišljene brojke, nego stvarno što je potvrđeno od paleontologa koje smo tu dovozili. Znači, tu po površini stvarno možete vidjeti, znači, nalaze se ostaci doslovno vidljivi kosti, znači, od tog mede. Po zidovima se mogu vidjeti šape, znači, kako su oni strugali, kad su se, ne znam, jel, ono, protezali ili iz kojeg razloga. Uglavnom, doslovno tu po zidovima mogu se vidjeti svi ti tragovi što su te životinje ostavile dok su tu živjele. E sad, kako su one završile tu, na koji način, zašto, to sad za sad ne možemo još reći. Da li najvjerovatnije dok su one bile, ne znam, u nekakvom stanju hibernacije, je li nastupio nekakav potres pa su oni tu ostali zaglavljeni, budući da tada pretpostavljamo da je i ovaj ulaz se srušio. To su sad sve nekakve pretpostavke. It's very nice. It's my first time here and I'm really happy. So I'm really looking forward to come again and to explore more cave in the future, hopefully. Ja sam imala prvi put prilike ući ovako jednu prapovijesnu špilju sa ostacima Ursusa Speleusa i sa ovim lijepim prostorima koji odišu čistoćom Duvanjskog, Livanjskog polja. Zaista sam zahvalna što smo došli ovdje. Nismo bili 10 godina od istraživanja ponora Kovač izvora Ričine. Ovi prostori su nezamjenjivi. Svoje slobodno vrijeme trošim u ovim prostorijama ovakvim
i prvi put smo u ovoj špilji koja je zbilja ona prekrasna. Nisam niti mogao zamisliti koliko su ti kanali. U prostoru Dahne pronađeni su i zapisi na arabici na velikom kamenu koji je najvjerojatnije služio za religijske svrhe. Jako, jako zanimljivo što možete vidjeti tamanje, po njemu je ispisano dosta na arabici. Naime, sad o čem se radi, normalno, mi jako rijetko znam ljudi da znaju arabicu, no nedavno sam sa jednim hođom ulazio unutra i hođa mi je malo pomogao u dešifriranju šta piše. U biti napravili smo fotodokumentaciju i onda je on to poslao nekim svojim poznanicima koji razume onaj arapsko pismo. Ono što smo na prvu mogli, znači, tada skužiti, postoje, znači, dvije vrste arabice. Postoji, znači, ova arabica, normalna arabica, postoji perzijska arabica. A osim toga, znači, izdvojili smo par hidžretskih godina, pa se na osnovu tih godina, znači, korištenje ovoga kamena, ovoga prostora, u nekakve najvjerovatnije religijske svrhe može staviti nekako ono ili kraj, znači 16. i 17. stoljeće. Dahna krije brojne još do kraja neistražene zanimljivosti. I'm working on Nifargus, which are these very small shrimps that live in caves and in fresh water, so springs, and that's why I'm here, and I try to collect some specimen to see if we have different species in this area or just one, so I'm working with DNA and molecular genetics. Zašto je ovo tu nacrtano? Mi pojma nemamo. Zato smo krenuli sa nekakvim i lagano probnim sondiranjima ovdje ispred ovoga dijela. Nekada, naravno, to planiramo isto i proširiti, da pokušamo nekako odgonetnuti. Zašto? Ovdje smo ostavili par ovakovih, evo, znači, ulomaka ili svega šta se može, znači, doslovno može se pronaći, evo, znači, masi. Gledajte sad koja je razlika ovakovoga materijala kad ga nađete, znači, u jamama ili kad se nađe vani, znači, gdje je ekstremnim, znači, oscilacijama temperaturalnim kroz godinu, pogotovo površinski materijal, a ovdje on stoljećima stoji na idealnoj temperaturi i zbog toga ova glazura je daleko, daleko duže traje nego primjerice na vanjskim arheološkim lokalitetima. O boravku ljudi u Dahni svjedoče i tragovi nekadašnjeg ognjišta, a Dahna im je služila u različitim vremenima, najčešće za bijeg od opasnosti. Ovdje je bilo lagano, fino, nikakve konstrukcije nije bilo, samo na tom dijelu najvjerojatnije su ljudi donijeli nekakve, ne znam, drveća koje su skupili vani i tu se ložilo. A to se doslovno vidjelo u formi kruga koji je bio nekako formiran od pepela. Gareži, a tu gareži može se vidjeti ostatak u tom profilu. Također tu smo pronašli nekakvih metalnih predmeta koji su, znači, taj sloj tog ognjišta, znači, datirali negdje u vrijeme željeznog doba. To je, znači, najzanimljiviji dio bio, znači, ovoga objekta gdje smo utvrdili da je ona, znači, korištena. Naravno, tu smo pronašli, znači, životinjskih ostataka. Većinom su to bila, znači, nekakva stoka sitnoga zuba s kojom su se ljudi hranili. Nismo ništa pronašli od kostiju, ne znam, nekakvih bovida ili velikih životinja. Imamo nešto, par zubi od divljeg vepra, tako da u biti to je što je najzgodnije bilo ili tu, ne znam, uhvatiti na ovom prostoru ili što su ljudi držali negdje onaj najvjerojatnije onome gornjoj prvoj prostori. Mi koji nismo bili dovoljno hrabri za prolazak kroz najuži kanal nosimo gorak oko skajanja, ali ne zadugo jer nas je Dahna zaljubila u speleologiju. Stoga ćemo joj se uskoro i vratiti.